Sve je počelo nekako ovako iz šale i na kraju se napravi jedan ozbiljan turnir u Dubrovniku, jer ovo treba Dubrovniku i zbog promocije tenisa i zbog ovih mladih momaka što će, ja se nadam, jednog dana postati ili žele postati dobri tenisači ili tenisačice. Naime, mi smo 4 godine uspjeli okupiti 48 zemalja. Naravno, kao što se svi volimo spoređivati s drugim zemljama i najboljim turnirima, najvećim turnirima na svijetu u principu trebalo preko 20 godina da dođu do pola što smo mi napravili 4 godine. Tako da je Dubrovnik postala definitivno uz turizam i centar svjetskog dječjeg tenisa. Uistinu je dobar osjećaj biti pobjednik. Sviđa mi se ovaj turnir jer se igra puno mečeva i zabavno. It feels perfect. Biti pobjednik je savršen osjećaj. Jako sam sretna. Ovo je sjajan turnir s odličnom organizacijom, a ja sam se jako dobro zabavila.